Uprkos opasnostima na putu, uspjeli su pobjeći iz Sudana. Kažu da dolaze iz zapadnog Darfura. Prolazili su kontrole punktova rivalskih grupa, morali su platiti da bi ih propustili. Čadski vojnici traže oružje. To je posljednja prepreka do utočišta od rata. Pobjegli smo jer tražimo mir. U Sudanu je mnogo ubistava i pljačke. Želimo živjeti na mirnom mjestu. Fatima je iz Al Janeina, grada koji je sedmicama bio pod opsadom. Ovaj čovjek priča kako su u njegovom selu ubili desetke ljudi. Svi vojnici otišli su se boriti u Khartoum ili Al Janein. U našem selu ostali su samo civili. Nemamo vlast koja bi nas branila. Duže od 20 godina mi nemamo vladu. Ovo je jedina opća bolnica u Adreu. Iz uprave kažu da nemaju dovoljno kreveta za ljude koji stalno pristižu. Gotovo 75% pacijenata u ovoj bolnici su Sudanci. Riječ je o ljudima koji su bježali od sukoba u Darfuru. Ljekari kažu da nikad nisu vidjeli toliko rana od metaka. Nema dovoljno osoblja i lijekova, kao ni električne energije. Primili smo 4 tijela, ti ljudi su već bili mrtvi. Sjećam se jedne osobe koja je imala po jedan metak u glavi, vratu i srcu. Dovezene su i 2 osobe koje smo pokušali stabilizovati, ali su nažalost preminule. Nasilje među zajednicama, etničke podjele, vjekovno rivalstvo između arapskih i nearapskih plemena, brojni su odgovori na pitanje zašto su obnovljeni sukobi u Darfuru. Ipak, čini se da se svaki Sudanac s kojim smo razgovarali slaže da je odsustvo struktura vlasti uzrok haosa u zemlji. Kako se nasilje u Darfuru pogoršava, bijeg je jedina šansa za opstanak.